važnih igrača. Nije lako složiti cijelu priču. Evo, prije svega, sve najbolje, sreće, zdravlja u novoj godini, a za ostalo ćemo se pobrinuti. A evo što se tiče tih ozljeda i otpadanja, naravno da boli svaki kotačić koji nam otpadne, svaki taj igrač koji je pozvan, naravno ima svoju ulogu, rolu, predviđeno mjesto i svakim tim izostankom zapravo moramo malo revidirati te neke planove. Mi želimo imati jak kolektiv i nastojati da nas takvi nekako pojedinačni izostanci ne remete puno. Sigurno da nas ne veseli, ali evo, radimo u smjeru da pokrpamo i da se to danas, sutra u budućnosti ne vidi. Ili što manje osim. Pred vama je 9 dana pripreme, što ćete raditi u tom periodu, uz dvije utakmice, naravno, Croatia kupa. Pa evo, da imali smo ovu kratku provjeru koja nam je bila jako bitna uoči ovih završnih priprema. Udarnih 6 dana nas čeka do Croatia kupa, gdje će biti izrazito teško fizički, ali i psihički za igrače. Već znate i sami kakve su pripreme rukometne reprezentacije, vrlo kratke, vrlo intenzivne. Neke stvari, dobro što smo sad već duže zajedno, pa neke stvari treba samo kratko ponoviti, revidirati. Naglasak neki će biti malo na tranziciju tu prema napred, gdje iz nekakve te dobre obrane koje smo već pokazali na prošlom prvenstvu moramo dolaziti do lakših golova, moramo to naplaćivati lakim golovima i evo, tu će otići dobar dio priprema u tom prvom dijelu i to bi trebali onda provjeriti u Croatia kupu te dvije utakmice. Dva nova igrača u odnosu na ovo zadnje okupljanje, jedan je kao zamjena za Tina Lučina, a pretpostavljam da je Gojim čovjek koji bi trebao još malo učvrstiti našu obranu. Evo vidite, sami planovi se revidiraju, otpali su nam na toj broju 4 u obrani puno igrača, David Manju s te lijeve strane, jednostavno smo morali pojačavati obranu, mora biti zaštitni znak uz ostankom Valila, Manića, sad je Lučina, Mandića, taj dio obrane se malo stanjio i jako Gojim ima iskustvo, znanje, kvalitetu da tu rupu nadomjesti, da nam pokrpa taj dio koji se otvorio zapravo ovim svim silnim izostancima, naravno. A vidit ćemo kroz pripreme ko će se još tu nametiti na toj pozici. Plan je, dakle, nakon završetka tog poreškog dijela da se odlučite za 18 igrača, da ne? A najvjerojatnije, kako sad stvari stoje, opet ćemo morati revidirati plan i vjerojatno ćemo morati se dovoljati na iskoriciju. Dobro, bacimo još malo